Održano je 26. izdanje kadetskog turnira Mravunac Fegeli u organizaciji Cibale. Finala je ponudilo reprizu od prošle godine u kojoj su se sastali Hajduk i Osijek. Epilog je bio isti, pobjeda bijelih ovoga puta rezultatom 1-0. Pobjednički pogodak postigao je Mate Katuća u 51. minuti ogleda. Vrlo dinamična, neizvjesna utakmica, iskreno ću vam reći, mislio sam da će nam Osijek više stvarati nereda, gledao sam njihovu polufinalnu utakmicu protiv Rijeke gdje su stvarno moćno izgledali, međutim ekipa je moja od prve do zadnje trenutke pokazala stvarno jako dobar karakter, želju i nagon za pobjedom i u konačnici smo zasluženo na prvom mjestu. Iako su treći put u nizu Osjećani upisali poraz u finalu turnira, trener kadeta iz grada na Dravi ipak može biti zadovoljan prikazanim. Pa utakmica kao utakmica bila je ono što smo očekivali prije nje, ta borba između dvije podjednake ekipe gdje će odlučiti jedna lopta ili neka genijoznost nekog igrača. Nažalost, mi smo bili drugo poluvrijeme onako u dobrom ritmu dok nas nije presjekao taj gol i onda zadnjih 10 minuta pokušali smo nešto na preskakanje igre i doći na silu do gola, ali nismo uspjeli. Sve čestiti Hajduku na osnovnom turniru. Pred jednom i drugom ekipom sada su legaški izazovi. Iako je u mlađim kategorijama naglasak na razvoju igrača, klubovi poput Hajduka i Osijeka ipak imaju i određene rezultatske ciljeve. Kakve su ambicije u Splitu po pitanju kadeta približio nam je trener Frane Lojić, inače bivši nogometaš Cibalije. Boje nebesko-plavih branio je u sezoni 2006-2007. Cilj je znači ove sezone znači razvijati što više igrača, pokazali smo i u juniorima već gdje nam participiraju dva igrača 2008. godište da težimo razvoju, da nas ne zanima toliko rezultat i mislim da je to najbolji put za uspjeh mladog igrača. Slični ciljevi su i na Pampasu. Kod nas HNL je uvijek prioritet, da li to juniorima, kadetima i pionirima. Ova kategorija, to jest i pionirska, nam služe kao doselekcija za nešto dalje, to je za iduću sezonu kada je HNL u pitanju. Tako da ove sezone treba vidjeti što i kako od ovih igrača mogu odgovoriti zahtjevima HNL-a za iduću godinu. Ovakvi turniri klubovima služe kao idealan poligon kako bi vidjeli gdje su u odnosu na konkurente u najvišem rangu hrvatskog nogometa u mlađim kategorijama. Dodajmo kako je Rijeka u borbi za treće mjesto bila bolja od Slaven Belupa, dok je Cibale zauzela peto mjesto. Posljednje šesto mjesto pripalo je Marsoniji. Najboljim vratarom turnira proglašen je Jan Ađić iz Osijeka, najbolji igrač je Toni Russo iz Hajduka, dok je titulu najboljeg topnika ponio Luka Bartolović iz Cibalije.